Možeš slaviti navijaču. Idol Ivan Perišić upravo se sprema vratiti u klub svojih snova, gdje je sve počelo za njega u svijetu nogometa. Pripremi se za ovu eksplozivnu informaciju koja će uzdrmati temelje hrvatskog nogometa. Pretplati se na naš kanal odmah i budi prvi koji će saznati sve pojedinosti o povratku ovog velikog asa. Ne propusti ovu nevjerojatnu priliku da budeš u toku sa svime što dolazi. Evo, ljudi, imamo nevjerojatno iznenađenje na transfer tržištu. Ivan Perišić, unatoč još jednoj godini ugovora s Tottenhamom, odlučio je slijediti svoje srce i vratiti se u klub gdje je sve počelo za njega kao nogometaša. Informacija je objavljena od strane poznatog talijanskog novinara Gianluce Di Marzija i ostavila je sve obožavatelje sporta u šoku. Prošle sezone, Perišić je pokazao svoje vještine u Tottenhamu, postigavši jedan gol i asistiravši 12 puta u 44 utakmice za londonsku momčad. Hrvatski krilni napadač donio je svoje iskustvo i kvalitetu, pomažući Spursima u ostvarenju njihovih ciljeva tijekom svog boravka. Njegov doprinos bio je neosporni, ali nešto ga je povuklo nazad prema korijenima. Odluka o povratku u Hajduk Split otkriva emocionalnu povezanost koju Perišić ima sa klubom koji mu je omogućio prve korake kao profesionalnom nogometašu. Zna se da jedva čeka ponovno nositi boje Hajduk Splita i doprinijeti uspjehu hrvatske momčadi. Ovo je jedinstvena prilika za Perišića da se ponovno poveže sa svojim korijenima i ostavi još jedan trag u povijesti. Kako vam se sviđaju ove vijesti? Onda ne zaboravite ostaviti svoj like kako ne biste propustili sljedeće informacije u prvoj ruci. Ostanite s nama jer imamo još mnogo detalja o ovoj nevjerojatnoj vijesti za podijeliti s vama. I sada, dragi ljudi, vrijeme je da se uključite. Ostavite svoj komentar ispod i podijelite što mislite o Perišićevoj odluci. Slažete li se s njegovim izborom da se vrati u Hajduk Split ili mislite da je trebao ostati u Tottenhamu? Želimo čuti vaše mišljenje. I nemojte zaboraviti pretplatiti se na naš kanal kako ne biste propustili nijedan ekskluzivni sadržaj poput ovog. Vidimo se sljedeći put.